Dobar dan, dobrodošli u našu virtualnu učionicu na otvorenom. Evo čujemo, lete ptice, lete avioni. Danas ćemo pokazati kako možemo nacrtati pticu iz jednog poteza. Jer znamo od prije da su crta i točka najjednostavniji likovni elementi i da s njima možemo sve. Idemo. Oblikovao sam nešto što podsjeća na kljun. Ovdje sam zavrtio krug kako neke ptice znamo imati onako svjetli trbuščić kao recimo sjenice. I sad radim obris noge. Malo ću proći van, to će biti rep. I sad sigam s crtom koja bi trebala ličiti na perje. Sad razumijemo, nijedna ptica nema zapravo takvu perju. Mi u biti zamišljamo zanimljive crte. Evo, ovdje opet radim uzorak perja recimo na krilu sa strane sklopljenom. I možda bi mogao još jedan red ovako napraviti nekoliko. Znači, kad to ovako postavimo, to na djelo je dovoljno, znači uobično da možemo zaključiti. Ok, to je krilo ptice. Ovdje sam tu crtu iskoristio da izađem van i napravim malu krestu, tako kao što djetliči znaju imati. I sad ću preći preko, ne moram uvijek obilaziti okolo s crtom. Ostali smo dužni još jednu nožicu našoj ptičici. Evo, sad to već uliči ptici i sad ću iskoristiti ovu liniju da malo biti napravim obris sa repa, malo ću još razraditi oblik. I ovdje ću ući unutra i završit ću tamo gdje sam i krenuo. U oku, s tim da nije nužno da završimo s crtom tamo gdje smo i počeli, možete bilo gdje završiti. Sad ćemo napraviti još jedan primjer kistom. Znači, kad radimo u jednom potezu, nije nužno da to napravimo u jednom dahu. Znači, nije brzina bitna. Evo, sad sam stao i nastavit ću tu gdje sam bio zadnji put, ali gledamo sad, nisam baš zadovoljan koliko je boja ostala na papiru, pa ću malo popraviti ovu crtu. Znači, možemo se vraćati unazad i sad ću razraditi malo oblik krila. Ovo što sam do sad napravio, već podsjeća na pticu, ali napravit ću još malo detalje da nam sve skupa bude zanimljivije. Izašao sam malo van krila i sad ću se opet poigrati s onim uzorkom sličnim kao što sam radio na prijašnjoj ptici. U biti sam razmišljao kao da slikam lastavicu, ona ima i takav rep, ali nisam ni gledao sliku da se ne opterećujem previše s tim kakve su ptice zapravo. Slobodno radimo prema zamišljanju. Evo, malo sam doradio oblike repa i sad ću još malo napraviti ovih par oblika koje će nas podsjetiti na krila. To bi biti više manje bila gotova ptica. Evo, nije bilo teško, nije trajalo dugo. I sad ću se s kistom poigrati s crtama. Radim crte u raznim smjerovima, deblje, tanje. Možemo se zamisliti da je ta ptica visoko, ali mi smo još malo višli pa smo vidjeli nju i ispod daleko zemlju. I sad radimo recimo detalje koje se vide na zemlji, onako iz visine. Primjećujemo da nisam išao s ovim crticama kojima popunjavam pozadinu direktno do obrisa ptice. Pustio sam par milimetara, centimetara prostora, znači ne treba to mjeriti. Činilo mi se da će sve skupa biti više onako vizualno čitljivije ako ne prođe s tim crticama koje radimo u pozadini, baš direktno do ptice. Možemo se zamišljati znači, da vidimo rijeke koje su dole na zemlji, brda. Uglavnom, igramo se s crticama i smišljamo zanimljive uzorke. Nijedan potez nije isti i nema u principu greške. Znači, šta god ovdje napravimo, bit će ok. Stvarno se možemo pustiti. Sad ću još malo proći bojom. Nisam u biti mogu izdržati, pa me zanimalo kako bi izgledala ptica kad još malo obojamo. Pošto je ptica onako dominantna u ovoj slici, u sredini je, i onako je dovoljno biti primjećujemo, pa mi se čini možda bolje ići sa ovakvim umirenim tonovima, a ne ići sa živim bojama. Evo, još par poteza s bijelom i biti to je to. Vidjeli smo kako možemo nacrtati pticu iz jednog poteza. Naš to je vaš današnji zadatak bi bio da zamislimo podmorski krajolik. Šta ima ispod mora? Šta vam prvo pade na pamet? Ribe. Probajmo nacrtati jednu, dvije, tri ribe za početak i neka svaka od tih riba bude iz jednog poteza. Što bi još moglo biti u vašem podmorskom krajoliku? Školjke, rakovi, pužići, morska trava, možda neko staro sidro koje se onako uhvatilo iza kamena pa ga nisu nikad mogli izvući. Možda čak i sredozemna medvjedica ili kako to na moru od milja zovu morski čovjek. Probajmo svaku od tih stvari koje ćemo raditi napraviti u jednom potezu. Možemo raditi s ovokom, možemo raditi s tamnim flomasterom, možemo raditi s tušem i perom. Ili možemo raditi sa tanjim kistom ovako kao što sam radio na ovome primjeru. Za oni koji su izdržali do kraja snimka, mali primjer kako bi mogli složiti ribu. Isto sam krenuo iz oka, evo vidimo da u principu nije to ništa drukčije od ptice. To je samo jedna od milijuna mogućnosti kako bi mogli iz jedne crte izvući oblik koji će nas podsjetiti na ribu. Znamo već. Pustimo se, budemo kreativni, bit će sve ok. Sretno.